dana. Kao što vidite i ovdje u Karlovačkoj županiji, ali i u Sisačko-moslavačkoj, u Zadarskoj, Ličko-senjskoj, Krapinsko-zagorskoj, Varaždinskoj, Međimurskoj, Zagrebačkoj, traju obrane od poplava, od visokih vodostaja rijeka i vodnih valova koji su pogodili Hrvatsku. Nažalost, slična, ako ne i gora situacija, odvija se i u drugim europskim zemljama. Vidjeli ste vijesti jutros iz Italije, primjerice u Emiliji Romanije za sada, dakle, gdje je glavni grad Bologna, 13 poginulih u velikim poplavama koje su pogodile Italiju. Želio bih danas, nakon sastanka koordinacijskog kojeg smo imali ovdje, zahvaliti prije svega ovdje u Karlovačkoj županiji i županici gospođi Forvet Hajdin, gradonačelniku gospodinu Mandiću, ministrima Medvedu, Božinoviću, Banožiću, Hrvatskoj vojsci, Hrvatskoj policiji, vatrogascima, Hrvatskoj gorskoj službi spašavanja, Crvenom križu, civilnoj zaštiti, lokalnoj zajednici, svima na poduzetim i koordiniranim aktivnostima u okviru sustava domovinske sigurnosti proteklih nekoliko dana, gdje se nastojalo pomoći onima koji su najugroženiji, spriječiti veće štetne posljedice. I posebno ovdje u Karlovcu, s obzirom da je tradicionalno, nažalost, ovaj grad na četiri rijeke, koji je zbog toga i prekrasan i privlačan, uvijek i žrtva visokih vodostaja, možemo reći da je dio grada obranjen, pogotovo oni dijelovi Karlovca koji su ranije bili obično u najgoroj situaciji, to su Mostanje, Mala Švarča, Logorište. Ti dijelovi Karlovca ovaj puta nisu pogođeni, u nekim drugim dijelovima ima određenih šteta, ali globalno gledajući temeljem ovoga izvješća nakon ovih nekoliko dana možemo reći da je situacija u ovom trenutku pod kontrolom. Vidite ovdje pored nas kako je visok vodostaj. Pratimo situaciju u drugim županijama, osobito u Sisačko-moslavačkoj županiji. Vidjeli ste situaciju u Kostajnici, u Hrvatskoj Kostajnici. Sada imamo najnovije informacije u vezi Siska, tako da ćemo nastaviti aktivnosti. Posebno važnu ulogu ovdje imaju Hrvatske vode i gospodin Đuroković, gdje je puno toga napravljeno i na prevenciji i na prirodnim retencijama i na svemu onome što se čini za zaštite od poplava u Hrvatskoj. U svakom slučaju, bitno je da je trenutno situacija bolja nego što je bila prije nekoliko dana. Primjerice, u Zadarskoj županiji u Obrovcu vidjeli ste da je 2008. rađen zid za Zrmanju na 2 metra i 65. Čini mi se kao 100-godišnja voda otprilike ne bi trebala doći preko 2,65. Prije par dana je bila 302. To samo govori o krajnje rekordnim vodostajima i vodnim valovima s kojima smo suočeni proteklih dana. Evo, ja zahvaljujem.